Zdravo i dobrodošli na mom YouTube kanalu Jana Mystic, ja sam Jana. Sve vas srdačno pozdravljam, volim vas puno, šaljem vam svetlo, ljubavi, zdravlja i sreće. Danas ćemo imati dvije grupe, najprije da vam kažem, ima i jedan novi kanal, pogledajte gore u informaciji, dobit ćete tamo kratke odgovore na brza pitanja. Pretplatite se, oni koji se niste pretplatili, oni koji ste se pretplatili, pogledajte ako ste još pretplaćeni. Na svim komentarima i lajkićima se uvijek veselim, drago mi je kad mi pišete, jer mi dajete snagu. Imat ćemo danas dvije grupe, kako smo rekli. Prva grupa je broj 6 i prsteni sa kockicom broj 4. A druga grupa je broj 1 i kockica broj 6. Nadam se da to dobro vidite. Odlučite se intuitivno za jednu grupu ili pogledajte oba dvije. Šta će se ovdje dešavati? Postoji o ljubavi. Ovdje izgleda da imate neke rasprave u obitelji ili sa nekom ženskom osobom koja je važna za vas. Pravite si brige zbog nekih rasprava ili čak za one koji ste u braku ili imate već djecu. Što se tiče djeteta, ovdje je bilo dobrih veza i sada su neke brige u obitelji zbog nekih važnih odluka. Isto tako vidim da ste i što se tiče posla, na jednom dobrom mjestu. Ovdje ste nešto sagradili. Ovdje imate jedan temelj koji vam se vuče iz prošlosti, ali treba ovdje doći do nekih odluka, jer nešto osjećate da taj temelj nije baš tako čvrst kako ste vi očekivali i da se ovdje za nešto osjećate kao prevareni, kao ili je to iz vašeg prošlog posla, vašeg prošlog projekta. Ja uvijek pričam o projektima, poslovima, to mogu biti studije, to može biti penzija, to može biti neki planovi, sasma drugi posao, ima puno različitih objašnjenja ili vrsta posla, ima puno. I sada vi ste sagradili nešto gdje ste imali jedan dobar temelj i nešto vam se ovdje poremetilo i osjećate se ovdje za nešto prevareni. To vam pravi brige i trebate dobro razmisliti što se tiče toga. Ili još mislite o tome do kakve će odluke doći. Do sada, kako ja vidim, ta odluka je već tak i tako došla, ali nekako se osjećate i za tu odluku prevareni. Prevareni. Da vidimo kako će ići dalje. Ovdje treba promjena. Gdje će jedna ozbiljna moćna osoba igrati jednu ulogu u vašem životu. Manite se bolesti
živca i nervoze, oboljenja što se tiče ove odluke u prošlosti, jer vam mogu reći da ćete ovdje imati neku sreću i ako će doći do zastoja, vi ćete dobiti jednu drugu oficijalnu poruku od jedne moćne osobe koja će vam biti kao jedan sretan slučaj. To znači ovdje će vam neko pomoći, nešto će se preokrenuti, nešto ćete čuti što će za vas biti sreća da dođete do jednog sretnog rješenja. I ako će ovdje doći možda u obitelji do zastoja ili sa nekom osobom, kao što sam vam već rekla, sa kojom imate neke financijske veze ili vaše dijete ili nešto, i ako će doći do nekog zastoja, ali meni to izgleda da je taj zastoj nešto što vi ne možete promijeniti, ali ćete doći isto iza nekih tajna i doći će do novih razgovora nakon toga, nakon tog zastoja, nakon tajna koje ćete saznati, doći će opet do razgovora, do susreta koji će voditi u sreću. To će biti neki susret što vi ne očekujete. Da vidimo ovdje, neka inteligentna osoba, nešto ćete trebati učiniti što je inteligentno, nešto što je malo možda podmuklo ili vašu korist, ili će vam neko reći, čuj, tu moraš biti malo pametniji i ne može sve tako na taj iskren način kako ti želiš, trebaš malo se igrati ovdje, jer inače ćeš imati neke posljedice, neke prepreke, ali imaš ovdje mogućnost da dođeš do sreće. Nešto ćete morati ovdje nekako drugačije napraviti ili čak možda razgovarati sa jednom inteligentnom osobom koja točno zna gdje su vrijednosti, što i kako treba. To vam nije jedna osoba koja ima neke osjećaje. To vam je jedna osoba koja odlučuje po faktima. Takve su stvari, to treba učiniti i ne brinemo se zato što drugi osjećaju, što drugi misle, ako je to sada etično, pravilno ili nije. Tako ćemo doći do tog rezultata, jer inače ćete imati ovdje problema. Ljubav je na vama, vaša osoba je negdje daleko trenutno od vas i da li je to sada sa mislima, njegovim mislima ili sa vašim mislima, jer ovdje vidim da ste najprije zabavljeni sa vašim poslovima, vašim projektima, vašim planovima, nešto što se treba razriješiti iz prošlosti, i prema tome, iako ima ljubavi i ljubav je na vama, ovo se može čak i dešavati što se tiče vaše osobe. Ovdje bi moglo doći do toga ili se već dogodilo da su ovdje sudovi, sudske rasprave, neke poslovne rasprave, možda čak i na sudu, i da je ovdje isto tako i vaša osoba, vaš dragi, draga, umiješana makar sa mislima u to, i da vidi da ova sreća je nekako prolazna, da nema rješenja i da ovdje treba suradnje.
I ako ima ljubavi, ovdje bi se moglo čak i raditi o tome da vaša osoba očekuje dijete od jedne druge osobe, što isto treba raspraviti. Jer vidim da vaša osoba gleda prema vama i da ovdje će doći i do nekih vijesti koje će biti prepreke, gdje bi moglo biti ljutnje. Da vidimo kako osjeća vaša osoba za vas. Vaša osoba osjeća za vas da ste vi obitelj, da vi spadate k njoj i da ste jedan dio obitelji. To znači ovdje se može isto tako raditi o nekom bivšem, nekoj bivši, neko ko, sa kim ste se možda čak i rastali, da ste imali rasprave u poslovima, da ste morali nešto dijeliti i da je ovdje došlo do nekih odluka za koje ste vi žalosni, osjećate se prevareni. Kako vi osjećate za vašu osobu? Vi osjećate novi početak. Da li osjećate novi početak sa vašom osobom ili je želite ostaviti iza sebe i želite novi početak? Da vidimo da li volite vašu osobu, jer ovdje se radi, ovdje se puno miješa posao i ljubav, ili makar tako da će ovdje igrati veliku ulogu posao i imat će utjecaj na vašu ljubav. Vi ovdje, osjećaji vaši su nekako tamni, nekakve noćne more. Nekako vi osjećate strašnu privlačnost, ali kao da znate ili kažete to nije pravilno. Vi želite jedan novi početak ili sa vašom osobom osjećate ili je ostaviti sasma iza sebe i napraviti sami novi početak, jer po tim kako je sada patite. Da vidimo vaša osoba kako, karta je pala dole, da vidimo kako vaša osoba. Vaša osoba vas osjeća kao da ste vi samostalni i da vi možete i bez nje, da vi možete ići dalje. Tako osjeća za vas i opet se radi ovdje o novom početku. Da vidimo ovu osobu pored vas, što osjeća ta osoba za vas, ko je ta osoba, kakve tajne će to biti, do kakvih sastoja će to doći, kakvi su osjećaji ove osobe prema vama. To je neko ko se, ko puno misli, ko se odstranio da promisli. I ta osoba ovdje isto ne zna kako osjećate, kako ona osjeća za vas. Nešto je ovdje nejasno. Nejasno je to ovdje. Da vidimo ovdje kako, što će biti sa ovim sastankom. Kakva je to tajna? Kakva je to tajna najprije? Ili zastoj, da vidimo. Do zastoja će doći zato jer ne vidite više jasno, jer nekako ne možete doći iza toga što bi trebali znati. Ne znate te stvari nekako ocijeniti i da već imate ovdje nekih loših iskustva. Osjećate kao da je, da se krećete na jednom opasnom terenu. Zašto? Uvijek to znate vi. Da vidimo ovaj sastanak. O čemu će se ovdje raditi? Vaša grupa bi trebala imati dva različita čitanja. Jedan puta za posao i vaše projekte, a drugi za ljubav, jer ovo bi moglo ići u beskrajno.
doći ćete, nešto ćete saznati u tom sastanku, dobit ćete nove ideje, otvorit će vam se mašte i nešto ćete novo pronaći. To će biti jedan važan sastanak, kao što sam vam rekla, to vam je sreća. I ići će dalje. Da vidimo ovdje gore još samo ovo. Što se tiče vašeg posla, ovog srećnog slučaja, ova osoba, da li je ona sa vama ili će vam praviti prepreke. To vam je neko ko radi njegov posao. Sasma čisto, ona vam bi mogla biti iz posla, to vam bi mogla biti advokatica, to vam bi moglo biti neko ko vam daje savjete bez da misli ili osjeća, bez osjećaja. Jednostavno, to vam je jedna hladna osoba koja vidi fakt. Tako je, tako je, tako je, to treba napraviti ovako, ovako, ovako i ta osoba je sposobna da vas dovede do uspjeha. Da li će se to dogoditi? Jer vi imate ovdje prepreke. Nešto ovdje, da li će vam pomoći, da li ćete uspjeti da uzmete tu sreću. Jer ljudi puno puta im dolazi sreća, ali ne hvaćaju. Da, konačno da, ali na početku nećete vidjeti vrijednosti, nećete znati kako. Imate ovdje zaštitu što se tiče vaših planova, vaših poslova, vaše sigurnosti, bit će promjena i doći ćete opet u čvrstog temelja. Da vidimo kako misli vaša osoba za vas. Kako misli vaša osoba za vas. Vaša osoba misli da bi trebalo sve srušiti dole i početi sve ispočetka. Tako misli za vas. Kako vi mislite za vašu osobu? Oh. Da vidimo. Vi nekako kao da ne možete sabrati vaše misli. Kao da ne možete misliti pravilno i da je ovdje neko između vas, izgleda ova osoba pored vas, je neka koja je sa vašim partnerom, sa vašom osobom, koja vam pravi prepreke, koja se uvijek iznova miješa u vašu vezu i vi želite ovdje, ali da se to konačno završi, da dođe do dobrih razvoja, da imate opet nadu, mislite, vi ovdje imate nadu i želite to sve riješiti. Kao što sam vam već na početku rekla, ovdje se može raditi o tome da je vaša osoba u nekom smislu zapletena ili vaš rad, njegov rad zavisi o tome kako će ići i vaša veza dalje. Ovdje je trenutno sve bez kontrole, sve je izašlo nekako van reda. Da vidim što vam želi vaša osoba poručiti. Što vam želi vaša osoba poručiti? Puno palo. Aj, aj, aj. Ne mogu je ostaviti. Da vidimo. Nemoj se više ljutiti na mene. Oprosti mi. Što se ovdje desilo? Čekam da mi se javiš. Ti se samo jedna afera za mene, zašto želiš više? Opa. Gledam mjesec, pijem i pričam ti sve što ti ne mogu reći. To znači ovdje je bila
Vaša osoba je željela jednu aferu i sada se zaljubila u vas. Nekako ste vi to saznali i naljutili ste se, ili vam je čak to i rekla. Mi smo samo jedna afera, nije naša veza ozbiljna. I sada vam kaže da se više ne ljutite. Nekako je ne zna, kaže, mislim da nema smisla. Priča sa mjesecom. Zašto se ne javljaš? Zašto se ne javlja vaša osoba? Pazite ovdje, jer vam kaže čekam da se javiš, i zašto su karte, zašto se ne javljaš? I kaže ovdje, igra se sa tobom, manipulirate, i zašto još? Želi ti nešto reći i ne zna kako. Pale su sudbinske karte, vi ćete to znati usmjeriti. Nešto je još palo dole, ali ih je previše, da vidimo. Što je palo pod dekom? Tako sam naučio, takav sam. Vam je zadnja poruka vaše osobe. I onda želim jedan savjet, Anđela, za vas. Teška situacija, slušajte pametne ljude i odlučite u nekim slučajima i bez osjećaja, ako treba, samo sa mislima i mozgom. Ovo su sve opća čitanja, mogu važiti za vas, ne moraju. Ako želite privatno, pogledajte dole u opisu. Dajte mi like i komentirajte mi što se događa kod vas, jer ovo su teške situacije, kao što vidim. Gore u informaciji ćete naći link za moj novi kanal, za kratko pitanje, brzi odgovor u toku jedne minute. Pretplatite se tamo i pogledajte sve videe i da vidimo što vam preporučavaju ovdje anđeli. Pretplatite se dole desno sa zvonom i ako ste se već pretplatili, onda provjerite ako ste još pretplaćeni da budete obavješteni za moja iduća videa. Ovdje treba, anđeli kaže, ovdje treba biti pametan, ovdje treba biti mudar, ovdje trebate imati jedan plan, ovdje trebate nešto dovesti u red, ovdje trebate nešto odlučiti i kada to odlučite da idete tim putem, idite natrag na početak. Vratite se natrag na početak, pogledajte zašto se to sve desilo, otkuda je to sve počelo. Rastavite sve ono što vam je nejasno. Idite na početak, otkuda to dolazi, zašto se nalazite sada u toj situaciji, što je bilo tada dobro, što vas je vodilo na taj put da ste odlučili tako. Budite mudri, naučite iz prošlosti, naučite od drugih ljudi i pogledajte situaciju stvarno mudro. Nemojte samo gledati na vaše osjećaje, zaljubljena sam, zaljubljen sam i ja to sada tako želim. Pogledajte ako je to i pametno, ako vas to stvarno negdje vodi, jer vaša osoba vam kaže ovdje ti si samo jedna afera, javi se, manipuliram te, želim ti nešto reći, ne znam kako. Pazite ovdje, jer to vas bi moglo puno koštati. Želim vam sve najbolje, puno sreće, puno ljubavi. Do drugi puta. Hvala na gledanju. Što će se dešavati ovdje? Da vidimo kako to ide dalje u vašem životu. Što će biti sa poslom, što sa ljubavlju?
Mogu vam reći da ste ovdje u nekoj promjeni sa nekim novim početkom ili sa djetetom ili neki očekuju i dijete. U vašim mislima je to za vas kao jedan dar. Ovdje ima puno ljubavi i neka osoba iz prošlosti sa kojom ste napravili novi početak, jedna ozbiljna osoba, jedna osoba koja ima iskustva, godine, starost, mladost, nema ovdje veze, važno je ovdje da je to neko ko zna što radi, ko ima moć i ko ovdje ima i neku sigurnost. Ta veza u prošlosti je oboljela i to vi nosite još nekako sa sobom. Nešto vas ovdje još nekako muči, vas boli i možda je to otac vašeg djeteta, možda je to neko od koga očekujete dijete i sada je došlo do trzavica. Vidjet ćemo kako će se to razvijati i dalje, jer ova osoba si je pravila puno, puno briga. Vi ovdje sada gledate na promjene, gledate na jednu dobru vezu. Ako imate već djecu, na jednu jako dobru vezu sa vašom djecom i možda i sa ocem vašeg djeteta ili djece sa kojim možda više niste zajedno. Neke odluke su se dogodile u prošlosti i ovdje je vaša osoba dobila ovdje neku poruku za promjene koje su joj pravile brige. Ovdje vam dolazi isto tako iz daleka ili nešto što je već dulje u odluci prema vama. I to je kao jedan dar u ljubavi i za obitelj. Dobro vam se piše, ne mogu reći. Jer ovdje ste imali nekih odluka, nešto, neka transformacija se dogodila, nešto se okončilo, što je dovelo do promjena. U budućnosti vidim da se vaša ljubav razvija na jedan sretan način do sada. Stavio te skatice na stranu. I da će ovdje biti ljubavi, ali kao i razumijevanja u ljubavi ili u partnerstvu i u obitelji. Piše vam se dobro. Možda će ovdje doći ipak do nekih rasprava, zbog posla, zbog nekih planova, jer ovdje izgleda da vam se želi neka osoba iz prošlosti vratiti. Vaš posao, što je isto danas naša tema, je nešto što izgleda da je ili nešto obiteljsko, ili je povezano sa nekom drugom osobom koja zna što želi, koja je odlučna, gleda na sebe i na njen ugled. Vi gledate na jednu dugotrajnu vezu i na raspravu što se tiče vašeg rada, vaših planova, vaših projekta, ili je to obitelj, kao što sam vam već rekla, što može značiti, ili je to neka ženska osoba koju volite, ali ta
osoba je žalosna. Nešto je žalosna, nešto njoj tamo ne odgovara. Ili ima neke žalosne vijesti što se tiče jedne druge osobe gdje vi oba dvije osobe imate veliku ljubav, biti će tamo neke žalosne vijesti. Ili će se posvađati one dvije, ili će doći do nekih oficijalnih rasprava, što znači da će ova osoba koja ima iskustvo, koja je jedno dobro društvo i za vas, i za ovu žensku osobu koja želi ili zna što želi i u ljubavi, u svemu, će nešto žalosno nagovijestiti. Na vama stoje ovdje dobitki, promjene, nešto kao da nešto novo želite napraviti. Izgleda da vam je ovdje sreća na putu, ali nešto još ovdje je između toga. Neke prepreke zbog nekih razgovora u prošlosti. Stvar je u tome da će to doći i da će ovdje doći do uspjeha. Znači, što se tiče posla, na nečemu ćete graditi što je iz prošlosti dogovoreno i trebalo ići u jedan dobar završetak, na jedan novi put, ali ta sreća još ima prepreka i dobit ćete ukratko neke vijesti što se tiče tih prepreka ili od jedne jako inteligentne osobe koja je daleko od vas, iz daljine. Idemo da vidimo, jer vidim ovdje jednu osobu sa kojom valjda više niste zajedno, nešto se tamo dogodilo. Bilo je tamo briga. To je vas jako mučilo i ta osoba je otišla. Ali sada ima u mislima kako opet početi sa vama i kako sagraditi nešto dugotrajno, ugledno sa vama i da ovdje ima ljubavi. Samo što vam moram ovdje reći da ta ljubav je podijeljena i na druge dvije osobe. To bi mogla biti, na primjer, neka svekrva majka i žena ili neka druga gospođa, gospodična koja se miješa u njegov ili vaš posao i vaše planove. Da vidimo kako osjeća vaša osoba za vas. Kako osjeća ta osoba za vas. Vaša osoba osjeća da ovdje mora čekati. Osjeća nešto da se još mora razviti, da se još nešto mora dogoditi. Ili čeka neku, da vidimo šta još osjeća, kao da očekuje nešto, kao da očekuje vašu ljubav ili sanja o vašoj ljubavi. To su osjećaji i da ne zna ako ju ga još volite. Vidimo kakve još osjećaje ima prema vama i za vas. A ovdje je neko pod pritiskom. Ima pritisak jer stvarno ne zna što se dešava sa vama. To su njegovi osjećaji. Nekako
kao da trebam napraviti neki potez, ali ne znam kako, daj da počekamo još malo. Kako osjeća ta osoba, vaša osoba, prema ovoj drugoj osobi? Prema ovoj drugoj osobi. Jer vidim ovdje gore. Ovo vam je tjelesna ljubav. Ovo vam je strast i privlačnost. Da vidimo sada kako vi osjećate prema vašoj osobi. Kako vi osjećate za tu osobu? Vi to osjećate da je to sudbinska veza. Da je to ovdje nebo povezalo i da se to ne rastavlja. Ovdje se može raditi u puno situacija, kao što sam vam već rekla, neki bivši partner, muž koji ima u međuvremenu neku drugu osobu ili o nekome ko ima neku prolaznu vezu sa kojom je samo seksualno zajedno. Da vidimo ovdje vaše misli za vašu osobu. Da li vi još nešto želite ovdje? Što osjećate vi? Što će doći od njega prema vama? Ili što očekujete? Opet vam pada sudbinska karta. To znači vi to ostavljate većoj sili, duhovnom svijetu, nebu, Bogu, kako god vi znate da je to povezano i da se to ne raskida i da je ta veza trajna, trajna za jednu vječnost. Da vidimo ovdje sada, kako ova osoba osjeća za vašu osobu koja je ovdje. Kako ona osjeća za vašu osobu? Ona joj se divi, ona joj osjeća kao obitelj, osjeća da je ta osoba prava za nju, da želi jednu obitelj sa njom. Da li to želi i vaša osoba? Da vidimo kako su ovdje osjećaji. Da vidimo za koga pitate. Ne pokazuje njeno srce, nekako je ovdje još nešto sakrivenog, nešto ovdje još prema toj osobi nije pravilno, nije pravilno, nije si sigurna, nekako ne može dopustiti osjećaje prema toj osobi. Zašto? Možda još uvijek je, zašto? Zato jer, jer ovdje ima razlika, zato jer je to nekako zaigrano, zato jer je to više za vašu osobu osjećaj kao prijateljstvo, ne zna nikada kuda to ide, s jedne strane osjeća privlačnost, a sa druge strane kaže to su prevelike razlike, ovdje je nešto što se ne da probroditi i kaže trebam napraviti ili novi početak ili ne uzima ovu vezu za tako ozbiljno i zato prema njoj i drži njegovo ili njeno srce zatvoreno. Zašto da vidimo se osjeća pod pritiskom prema vama, zato jer se povukla vaša osoba ili je otišla ili je otišao i nekako je povrijeđena, ne zna dalje, ima ovdje ljubavnih briga za vas i pokušava doći do nečega, promatra i pokušava doći do nekih vijesti, da sazna nešto, da sazna gdje ste, šta ste, što se dešava, što osjećate, jer ovdje stvarno ne zna. Da vidimo posao, vidim ovdje neke rasprave. Doći ćete ovdje do jedne zajednice i jedne jako dobre suradnje
sa puno uspjeha, ovdje se bi moglo raditi o tome da ćete možda i preko posla ili upoznati jednu novu osobu ili ćete taj posao koji ćete raditi u budućnosti raditi sa vašom osobom koju volite, sa kojom mislite da ste sudbinski povezani. Kako misli vaša osoba za vas? Što želi sa vama? Što želi od vas? Ne zna što želi jer nema ovdje nekakvih rješenja. Nešto ne može doći iza nečega. Ona vam je ili on vam je kao da je izgubljen, ima puno strahova, sumnja i izgubljena je vaša osoba, vaš dragi, vaša draga, ne zna što želi od vas. A vi? Što želite vi od njega? Nije? Što vi želite? Vi bi željeli sa vašom osobom razgovarati, vi bi željeli ovdje jednu novu priliku dati, da idete dalje, da nešto opet obnovite i da nešto promijenite. Da vidimo kuda to vodi sa vama. Kuda to vodi sa vama. Ovdje, da vam kažem ovako, ovdje nema trenutno dobrih energija, te energije i koje su bile su se pretvorile u neke negativne, nekako kao nešto između vas, nekako oba dvoje ovdje se oslanjate na duhovni svijet, na nebu, ali sa vaše strane je ovo da bi ovdje mogli sa vašom osobom puno postići, da bi ovdje moglo doći do jedne zdrave veze i da bi ovo što se slomilo moglo popraviti i ono što je bolesno iscijeliti. Nešto brzo je ovdje napisano, nešto brzo će se dogoditi, brzo će doći do nekih vijesti, do nekih rješenja, do ozdravljenja, ako je neko bolestan, da ozdravi i da se oslobodite. Ja želim znati što vam želi vaša osoba poručiti. Što vam želi vaša osoba poručiti? Što vam bi rekla da može? Što vam bi rekla da može? Svadit ćemo. Stalno mislim na tebe. Ali našao sam svoj mir. Još uvijek osjećam ljubav za tebe. Tako sam naučio, takav sam. Pazite ovdje dobro. Želim ti da si sretna, sretan. Pazite ovdje dobro. Vaša osoba ima neke osobine. Nešto radi, što vama izgleda ne odgovara. Da vidimo što je to, jer čini mi se da to neko ko dolazi, odlazi kada želi. Ti si ispunjenje mojih želja. Izgleda da vam je vaša osoba, ipak i ako vi to ne vidite, da vam je vjerna. Da vam je vjerna. Neću te nikada zaboraviti.
to su poruke vaše osobe. A da vidimo sada, već sam na putu k tebi, da li me još želiš, vam je zadnja poruka iz dole. To znači stvarno se poklapaju karte sa ovim čitanjem. Ovo sve opća čitanja mogu važiti za vas, ne moraju. Uzmite sa sobom ono što vama služi. Pretplatite se dole desno ako niste pretplaćeni i provjerite ako ste pretplaćeni. Dajte mi jedan like i dajte mi i vaše komentare na kojima se uvijek veselim. Gore u informaciji ćete naći i link. Ako kliknete tamo da dođete na novi kanal gdje ima kratka poruka, brzi odgovor na kratko pitanje. Anđeli, što vam preporučuju anđeli vama? Supinska veza, srodne duše. Odlučite u koji pravac želite ići i sa time idite dalje kada odlučite, kada odredite vaše granice. Nemojte gledati stvari takve kako želite, nego ih pogledajte istinito. Odlučite se za jedan put i nemojte se dati odvesti od toga. Budite uporni i ono što želite možete postići ako dovedete vaše misli i vaše poteze, vaša djelovanja u sklad i u red. Upotrebite ovdje vašu mudrost i vi ste mudri, vi znate što nije radilo, što radi i prema tome nemojte sanjati o nečemu što ne može biti. Jasno odredite ono što želite, samo od sebe neće doći ništa, jer ovdje se opet pokaže, vi ste sada na testu sudbine, da li ćete ići dalje, što će se događati u vašem životu, to je vaša odluka. Želim vam sve najbolje, puno sreće, puno zdravlja, volim vas puno.